U ovom videu opisat ću moje iskustvo obraćenja. Kako sam od čovjeka koji nije vjerovao u Boga postao čovjek koji vjeruje Bogu. Kako me Isus oslobodio laži i zabluda u koje sam vjerovao kao u istinu. Kako se moj život u potpunosti promijenio kada su Isus i Biblija postali središte moje vjere, mog života. Pogledajte moje svjedočanstvo o tome kako Bog preko biblijske istine dovodi do susreta sa Isusom koji mijenja čovjekov život. Pozdrav! Moje ime je Tihomir Vranić, a vi pratite YouTube kanal Samo Isus, Samo Biblija. U današnjem videu govorit ću o mom iskustvu obraćenja. Što je obraćenje? Često se govori o obraćenju, a što je to zapravo? To je promjena smjera. U biblijskom smislu obraćenje je promjena smjera u kojem nečiji život ide. Netko živi na jedan način, a od tog trenutka obraćenja njegov život počinje ići u drugom smjeru. Evo kako je to bilo kod mene. U ateističkom društvenom okruženju u kojem sam odrastao, nije bilo popularno biti vjernik. Odrastao sam sa spoznajom da Boga nema, da On ne postoji, pa sam tako i ja vjerovao. U tinejdžersko doba počeo sam se zanimati za istinu, za smisao i svrhu života, pa sam počeo čitati različite knjige, od kojih su najveći utjecaj na mene izvršile knjige sa tematikom istočnjačkih filozofija i religija. Kako je vrijeme prolazilo, bio sam sve više uvjeren da je to istina. Zato sam počeo sve više i više istraživati tu tematiku i usvajati istočnjačka vjerovanja kao istinu. No koja je bila posljedica toga? Posljedica je bila ova. Što sam više čitao tu tematiku i proučavao i istraživao, u meni se javljao sve veći i veći nemir i nezadovoljstvo. Sama ta literatura me uvjeravala da ona služi za smirenje nemira i nezadovoljstva u čovjeku. Ali zapravo je bilo obrnuto. Ona je poticala nastanak i razvoj tog nezadovoljstva. Tada toga nisam bio svjestan, pa sam i dalje to nastavio istraživati. Nakon nekog vremena u mojoj državi ateistički sustav je propao i crkve su se napunile ljudima. Budući da živim u državi sa naglašeno tradicionalnim kršćanstvom, tada sam i ja počeo razmišljati o kršćanstvu, pa sam zaključio da bih trebao biti bliže Isusu. O Isusu nisam znao gotovo ništa, osim da je povezan sa kršćanstvom. Ali ni ti moji odlasci u tradicionalnu kršćansku crkvu nisu smirili moje unutrašnje nezadovoljstvo i nemir koji sam osjećao. Niti sam imao puno doticaja sa Biblijom i sa Isusom. Prevladala je crkvena tradicija i religijski obredi, a ne Isus i Biblija. Unatoč tome što sam sebe sada smatrao kršćaninom, ipak i dalje nisam poznavao ni smisao, ni svrhu ljudskog života, a nisam spoznao ni istinu. Ni Boga nisam ništa bolje poznavao nego ranije. To ne znači da ga nisam tada tražio, ali tradicionalno kršćanstvo nije mi dalo prave odgovore na suštinska životna pitanja. Jednog dana sam se susreo s prijateljem koji je već neko vrijeme proučavao Bibliju, pa me pozvao k sebi da razgovaramo o toj tematici. Ali odbio sam ga. Njegovi pozivi su se ponavljali, kao i moje odbijanje. Zašto nisam htio doći k njemu? Zato što sam imao jaku predrasudu prema njemu. On nije pripadao tradicionalnoj crkvi kojoj sam tada ja pripadao, pa nisam htio s njim razgovarati o Bibliji.
No, nakon nekoliko njegovih poziva koje sam odbio, ipak sam odlučio pozitivno odgovoriti i prihvatiti taj njegov još jedan poziv. Došao sam kod prijatelja i prvo smo počeli razgovarati o raznim životnim temama, a onda je on uzeo Bibliju i otvorio ju. Počeo mi je čitati sam početak Biblije, prvu knjigu koju zovemo Postanak, prvo poglavlje, prve stihove. U početku stvori Bog nebo i zemlju. Zemlja bijaše pusta i prazna, tama se prostirala nad bezdanom i duh Božji je lebdio nad vodama. I reče Bog, neka bude svjetlost, i bi svjetlost. I vidje Bog da je svjetlost dobra, i rastavi Bog svjetlost od tame. Svjetlost prozva Bog dan, a tamu prozva noć. Tako bude večer, pa jutro, dan prvi. Dok je on to čitao, ja sam doživio nešto posebno. Doživio sam iskustvo kao da su se nekakvi tamni i teški zidovi, koje sam prvi put primijetio da su oko mene i iznad mene, počeli rušiti i tada je jedno divno svjetlo prodrlo do mene. Što se dogodilo? U tom iskustvu koje sam doživio, odmah mi je Bog dao da shvatim kako su ti teški, mračni, tamni zidovi koji su se nagomilali iznad mene i oko mene, bili sva ta moja dotadašnja pogrešna vjerovanja, kriva i opasna uvjerenja, lažna pobožnost i zablude istočnjačkih religija u koje sam vjerovao kao u istinu. I sve to me je pritiskalo, činilo me opterećenim, nervoznim, nemirnim, nesretnim i prevarenim. Iza svega toga stajao je Sotona, đavo, neprijatelj. Biblija nam jasno otkriva postojanje đavla, neprijatelja, koji je zapravo jedan pobunjeni anđeo, pobunjen protiv Boga, a neprijatelj nama ljudima. I on navodi ljude da vjeruju u laži kao u istinu. I ja sam bio žrtva te đavolske prevare. I ja sam vjerovao u laži kao u istinu, dok sam proučavao istočnjačke filozofije i religije. No, čak ni tradicionalno kršćanstvo me nije naučilo istini. Nije me dovelo do Biblije kao Božje istine. A tada, kada sam došao kod mog prijatelja i on je otvorio Bibliju i počeo mi čitati Božju riječ, svi ti zidovi laži i zabluda u koje sam vjerovao da su istina, srušili su se jer je Isus, to divno svjetlo istine, svojom riječju koju mi je moj prijatelj čitao, porušio te laži i zablude, te je dopro do mog uma, do mene, do mog života, svojom divnom istinom. Isus je kroz biblijsku istinu progovorio mome srcu, mome umu i pokazao mi gdje su istina, mir i sreća, u njemu i u njegovoj riječi Bibliji. Za mene je ovo bio moj osobni susret sa Isusom. Konačno sam bio oslobođen od unutrašnjeg nemira i nezadovoljstva. Mir i radost su ispunili moje biće. Bio sam presretan i zahvalan Bogu na onome što je učinio za mene. Zato sam znao što sada trebam učiniti. Čim sam došao u kući, kleknuo sam na svoja koljena i rekao u molitvi Bogu: od danas sam tvoj. To je moja odluka predanja sebe Bogu, Bogu Biblije. I od tog dana ja sam počeo temeljito čitati i studiozno proučavati Bibliju. Odbacio sam sve druge knjige koje sam do tada čitao, odbacio sam sve zablude i laži kojima sam vjerovao i kojima me đavo trovao kao otrovom i otvorio sam svoj um samo za Bibliju.
I danas, nakon 30 godina svakodnevnog proučavanja i istraživanja Biblije, sa sigurnošću mogu reći da sam učinio najbolju stvar u mom životu. Prihvatio sam Isusa i Bibliju u svoj život kao jedinu istinu, kao jedini izvor prave Božje istine koja je objavljena nama ljudima. Od tog dana moj život se u potpunosti promijenio. Kada danas netko kaže da biblijski izvještaj o stvaranju svijeta, upravo onako kako je zapisano u Bibliji, u knjizi Postanak, u 1. poglavlju, baš onako kako tamo čitamo, kada netko kaže da to nije istina, nego je to samo nekakva metafora, preneseno značenje ili pučka narodna predaja, ja znam u kako velikom krivu i neistini živi taj čovjek. Jer iza cjelokupne Biblije, pa tako i iza izvještaja o stvaranju, stoji Bog, a ne čovjek. Žalosno je da su ljudi danas spremni vjerovati u bilo što i u bilo koga, samo ne u Bibliju i samo ne u Isusa. No moje iskustvo je pokazatelj da je Isus živi Bog, a da je njegova riječ Biblija živa riječ koja ima moć progovoriti našem umu, našem srcu, pravu životnu istinu. Isus, to svjetlo istinsko, porušio je zidove laži i zabluda, religija i filozofija koje su me držale zarobljenog u svoj tami, te je on donio svoje divno svjetlo, svjetlo biblijske istine u moj život. I za to sam Bogu iznimno, iznimno zahvalan. Kakve promjene su se dogodile? U sebi sam konačno doživio mir i sigurnost. Nestao je onaj dugotrajan osjećaj nemira i nezadovoljstva. Sreća je ozarila moje lice i moju dušu. Konačno, bio sam slobodan. Slobodan od ropstva đavolskim lažima u koje me uvjeravao kao u istinu preko lažnih religijskih i filozofskih uvjerenja. Kada sam kasnije razmišljao o svemu tome, zaključio sam da čak ni to što sam kršten u tradicionalnoj kršćanskoj crkvi nije me dovelo ni do Biblije, ni do Isusa. Nitko mi tamo nije rekao, hajde da otvaramo Bibliju, idemo čitati da bismo proučavali što Biblija stvarno naučava, što nas Biblija uči o Isusu, o spasenju. Ali tada, kada me prijatelj pozvao k sebi i otvorio Bibliju i čitao mi iz nje, dogodilo se čudo, pravo čudo. Isus je porušio sve te mnogobrojne laži i zablude u koje sam godinama vjerovao, koje su se godinama sakupljale u mom umu i ja sam konačno bio slobodan i kao slobodan sam počeo iz zahvalnosti i ljubavi slijediti Isusa i njegovu riječ, Bibliju. Ja sam doživio potpuno obraćenje moga života. Za mene je počeo novi život, istinski kršćanski život. Na kraju mogu samo reći Bogu hvala za njegovo vodstvo u mome obraćenju. U mome životu se ostvarilo ono što je Isus rekao: ako vas Sin oslobodi, zaista ćete biti slobodni. Da bismo bili slobodni, potrebno je prihvatiti Isusa i Bibliju, kao što sam pokazao na mom primjeru obraćenja. Isus i Biblija su nazvani svjetlom i svjetiljkom, a zablude i laži ovog svijeta u kojem živimo, a među njima su vodeće upravo religijske zablude i laži, su u Bibliji nazvane tama. U Ivanovom evanđelju 1.9 Isus je nazvan svjetlo istinsko koje rasvjetljuje svakog čovjeka. Isus je rasvjetlio svojim svjetlom mene i moj život. Ja sam svjedok za to. Sljedeći biblijski tekst kaže: i svjetlo svijetli u tami
i tama ga ne obuze. Koliko god je ovaj naš svijet tama, ipak u njemu svijetli jedno svjetlo koje ni najcrnja tama laži i zabluda ne može obuzeti. To svjetlo je Isus Krist. Sljedeći biblijski tekst kaže: Tvoja riječ nozi je mojoj svjetiljka i svjetlo mojoj stazi. Biblija je svojom istinom jedino istinsko svjetlo i svjetiljka u tami laži i zabluda kojima smo okruženi sa svih strana, u kojima svakodnevno živimo. Zato uzmimo Bibliju u svoje ruke, otvorimo njene svete i istinite stranice, te neka nam ona progovori o pravoj istini, o Božoj istini koja nam je svima potrebna. Zaključak. Moje obraćenje ili promjena smjera u mome životu dogodila se onda kada mi je čitana Božja riječ, Biblija. Isus kao divno svjetlo istinito porušio je laži i zablude koji su moj um zarobili u tamu prijevare i laži. Konačno sam bio slobodan. I koja je bila moja odluka nakon toga? Jesam li zanemario to iskustvo, taj susret sa Isusom kao svjetlom, kao istinom? Ne. Ja sam čvrsto prihvatio Bibliju i već 30 godina ona je za mene svjetlo istine, sveto znanje, Božja sigurna i istinita riječ. Zahvalan sam Bogu na tome svakog dana moga novog života, koji provodim u zajednici s njim. Svima nama je ovo dostupno. Svi možemo prihvatiti Bibliju kao pravu Božju istinu. Svi možemo iskusiti Božje vodstvo u svome životu, pravi Božji blagoslov. Svi imamo neke svoje probleme u kojima živimo. Nekakve laži, neistine i zablude su se nakupile tijekom godina u našem životu. Na osnovu mog osobnog iskustva mogu vam dati važan savjet. Otvorimo Bibliju i otvorimo svoj um za spoznaju njenih svetih i sigurnih istina. Tada će nas sveti Bog povesti novim smjerom našeg života. Ja sam svjedok za to. Neka vas dobri Bog vodi u čitanju i proučavanju njegove istine koju zovemo Biblija, kako bi vas doveo do Isusa Krista koji vas toliko ljubi da je dao svoj život za vas. Srdačan pozdrav!